S ciljem da se pokaže uvježbanost i rad javne vatrogasne postrojbe Ivanić Grad i dobrovoljnog vatrogasnog društva Križ, te na još jedan način iskaže briga za najmlađe Križane, u općini Križ u prostoru osnovne škole Milke Trnine je prikazana kompleksna vatrogasna vježba. Organizator je javna vatrogasna postrojba Ivanić Grada, dobrovoljno vatrogasno društvo Križ i osnovna škola Milka Trnina Križ. U zajedničkoj suradnji sa osnovnom školom Milke Trnina iz Križa, evo, došla je sama inicijativa da bi odradili jednu vježbu, znači evakuacije i spašavanja ovih naših najmlađih, znači polaznika škole, a i samih učitelja. Pa evo, jako, to je sad prvi dio, prvi puta nakon nekoliko godina da smo pokrenuli takve načine uvježbavanja i znamo i sami da su nam ovi najmanji, najdraži, da se moramo nekak najviše brinuti za njih, a to uvježbavanje će samo dobro koristiti i nama, vatrogascima, i ravnatelju škole i samom osoblju škole koje radi. Da javna vatrogasna postrojba Ivanić Grad brine za najmlađe stanovnike svoga grada, pokazala je i na danima otvorenih vrata povodom blagdana Svetog Florijana 4. svibnja, kada su se svi zainteresirani mogli upoznati s radom vatrogasaca i njihovom opremom, te naučiti kako reagirati u kriznim situacijama. Na kompleksnoj vatrogasnoj vježbi u Križu sudjelovali su članovi spomenutog dobrovoljnog vatrogasnog društva Križ. Pretpostavka da je požar u školi ili oko škole i evakuacija naših đaka. Tako da malo se to doživi sa strane djece i đaka, da bi se, a u slučaju barem potrebe nekakve, ne daj Bože kako se kaže, jel, da bi se moglo lakše to obaviti. Naime, tu hoću naglasiti da mi svake godine vatrogasna zajednica općine Križ u zajednici sa osnovnom školom Milke Trnine uvježbavamo školsku djecu osnovnim vatrogasnim vještinama sa vježbama na brentačama i onda imamo s njima i natjecanje. Vrlo zadovoljan prikazanom vježbom bio je ravnatelj osnovne škole Milka Trnina gospodin Zlatko Hasan, koji je tom prilikom rekao. Naravna stvar da je takva jedna vježba vrlo zahvalna, jer djeca u realnoj situaciji, što realnije je naravna stvar situaciji, nauče kako se moraju ponašati i kako što prije izaći iz prostora koji je ugrožen bilo potresom, vatrom ili nekom drugom nepogodom. Sama činjenica da vježba nalik ovoj nije dugi niz godina održana u općini Križ govori o brizi javne vatrogasne postrojbe Ivanić Grad i dobrovoljnog vatrogasnog društva Križ, ali i općine Križ. U ime općine Križ vježbi je nazočio potpredsjednik općinskog vijeća gospodin Zlatko Hrastić. Smatramo da je uvijek preventiva izuzetno važna, pogotovo kod očuvanja materijalnih sredstava, ali i ljudstvo koje mora uvijek biti spremno da u tom trenutku se može pravilno znati ponašati. Koliko su ovakve vježbe bitne? Pa ovo su izuzetno bitne vježbe zato što u jednim kontroliranim uvjetima, pogotovo kod djece, ćemo pokazati šta se sve može ili treba napraviti, ali s druge strane da eventualno onda otkloni se nekakve one nepravilnosti koje se možda mogu složiti, ali izuzetno je važno da se ne dođe do panike, da ne dođe do nekih nepredviđenih ponašanja. Evo, i to je ono što kroz niz programa koje općina Križ ima, a i sufinanciranje i vatrogasne zajednice pa i drugih aktivnosti, to potičemo. Simulacija požara i izbava putem vatrogasnih ljestvi te brza reakcija članova javne vatrogasne postrojbe Ivanić Grad i dobrovoljnog vatrogasnog društva Križ pokazatelj je da Ivanić Grad sa susjednom općinom ima obučene i vrlo spretne vatrogasce.